Dobrodošli u Ilok, grad vina i starina. Neodlučan si. Ne znaš gdje bi za vikend? Vrijeme je da posjetiš Ilok. Nalazimo se na Principovcu, nekadašnjem mladenskom imanju obitelji Odeskalki. Želiš li ovdje samo popiti kavu ili popiti čašu vrhunskog iločkog vina? Možeš se čak i vječati u našoj sali Princeps ili samo fotkati se za Instagram. Vrijeme je da posjetiš Principovac. Nalazimo se na rijeci Dunav. Na Dunavu možete popiti i kavu u hotelu Dunav, možete objedovati i odsjesti. A ukoliko se nađete na Dunavu, Dunavom se možete provozati i brodicom Danubis. Nalazimo se ispred restorana Stari Podrum. Mjesto je u kojemu možete pojesti dobar fiš, popiti koju čašu vrhunskog i kvalitetnog vina, posjetiti stare vinske podrume iz 15. i 18. stoljeća, te možete također posjetiti našu kušaonicu i suvenirnicu. A za sve ljubitelje povijesti možete posjetiti Iločki muzej koji se nalazi u nekadašnjem dvorcu Odeskalki. Nalazimo se ispred crkve Svetog Ivana Kapistrana. Crkva se nalazi u staroj iločkoj jezgri, koja je opasana turskim zidinama, kurijom Brnjaković. Dobrodošli u Iločki park, mjesto koje se također nalazi u staroj iločkoj jezgri. Ovdje možete pronaći svoju oazu mira, prošetati u predivnom zelenilu i vidjeti najstarije drvo Ginko biloba u Hrvatskoj. I što vam drugo preostaje nego posjetite Ilok!